tišine, dobro večer. Dragi ljudi, dobrodošli u Tučep i dobrodošli u Kus Njega. Dobrodošli na promociju, na izložbu našeg dragog Zorana Brbića, Zoran i more, s kojim ujedno započinje i 13. sezona kulturnih večeri ovdje u Kus Njega. Pozdravite ga, molim vas, jednim mjestom. Želim samo još reći, dopustim da se zahvalim maestru Marinu Ercegu na ovakvom krasnom uvodu u večer, te doturu od Brzina, našemu dragom Vici Bušeliću, koji je napravio bakalar, a kušat ćete ga nešto kasnije. Želim još napomenuti, za 2 tjedna gostuje nam ovdje Veljko Barbieri sa promocijom knjige Sfinga i nadam se da će neko od vas, daj Bože, svi doći tu večer. Toliko od mene, hvala vam još jednom, želim vam ugodan boravak, a nešto više ovome dobrom duhu Tučepi, Zoranu Brbiću, reći će prozaik i pjesnik gospodin Branko Bušević. Gospodine Bušević, izvolite. As for compassion, a total madness seem to care. I don't want clever conversation. I never want to word it hard. I just want someone. Imamo Zorana Brbića, izložbu Zoran i more, za 2 tjedna Veljko Barbieri sa promocijom Sfinge, poslije toga nam dolazi Luisa Bukharova i Nebojša Bujanović. Imamo 2 promocije knjiga, jednu večer, da će biti jedno lijepo druženje. Poslije njih dolazi Siniša Škarica i Davorin Bogović. I nakon njih završna 22.12. Damir Karakaš. U prvom mjesecu dolazi Pričigin, to je nešto novo, znači Pričigin će se događati ovdje, prvi put u Subotici radi iz Splita, bit će Marina Vujčić i Milana Vlaović, Ante Tomić, i mislim da svi koji dođu da će im biti lijepo.